Hrvatskom savezu za rijetke bolesti zagovaramo tzv. Holistički pristup ljudskom zdravlju, filozofiji koja u obzir uzima cjelinu, a ne pojedine dijelove. Ljudski organizam je cjelina, ako jedan dio zakaže, ugrožena je čitava cjelina. Ovdje bih istaknula poznatu definiciju Svjetske zdravstvene organizacije koja zdravlje opisuje kao jedno psihičko, fizičko i socijalno blagostanje, a ne samo kao puku odsutnost bolesti ili slabosti. Tako je skrb o mentalnom zdravlju jednako važna kao i briga o tjelesnom i socijalnom zdravlju kod osoba s rijetkim bolestima. Ove bolesti često su povezane s velikim emocionalnim psihološkim izazovima, uključujući stres, tjeskobu, depresiju i izolaciju. Zbog toga je važno da pacijenti s rijetkim bolestima dobiju odgovarajuću podršku u održavanju dobrog mentalnog zdravlja uz njihovu tjelesnu zdravstvenu njegu. Postoje mnogi izazovi s kojima se pacijenti s rijetkim bolestima mogu suočiti, uključujući poteškoće u dijagnosticiranju, nedostatak liječenja ili lošu prognozu. To može uzrokovati osjećaj usamljenosti, bespomoćnosti i osjećaj gubitka kontrole nad vlastitim životom, tugu i ljutnju. Stres i anksioznost također su česti kod pacijenata s rijetkim bolestima, posebno onih koji se suočavaju sa dugim boravkom u bolnici ili čestim medicinskim postupcima. Važno je da oboljeli od rijetkih bolesti i njihove obitelji dobiju podršku svojih obitelji i prijatelja. Emocionalna podrška i razumijevanje mogu pomoći u oblažavanju osjećaja usamljenosti i izolacije koji se često znaju javiti u suočavanju s rijetkom dijagnozom. Oboljeli često nailaze na nerazumijevanje od strane okoline. Neke dijagnoze su toliko rijetke da za njih ne zna ni stručna populacija, a kamoli opća. Takve nepoznate bolesti još ako su nevidljive pa se zna dogoditi da drugi umanjuju simptome i izazove oboljele osobe, dodatno zna smetati oboljele. Tu je važno imati na umu da samo vi znate kako je živjeti u vašem tijelu i da nitko nema pravo umanjivati ili opovrgavati vaše osjećaje i vaše iskustvo. Mentalno zdravlje je apstraktnije i neopipljivo, pa ga zato ponekad ne primjećujemo i ne smatramo validnim. Ako smo mi mentalno dobro i ako imamo adekvatne strategije suočavanja sa stresom, veća je vjerojatnost da ćemo se bolje nositi sa izazovima koje nosi rijetka dijagnoza, od prihvaćanja bolesti, aktivnog suočavanja, odnosno svakodnevnog nošenja sa njom i eventualnim progresijama bolesti, pregledima, tretmanu i sl. Suprotno tome, teškoće mentalnog zdravlja kod osoba koje imaju fizičku bolest mogu biti posebno opasne. Jer ako smo mi depresivni, nemamo apetita, snage i volje ustati se iz kreveta, nemamo volje za životom, manje je vjerojatnost da ćemo se zapravo kvalitetno i adekvatno skrbiti o sebi i svojoj bolesti, što dovodi do potencijalne progresije bolesti, ugroze našeg zdravlja, a ponekad i našeg života. To trebaju imati na umu svi oboljeli, članovi obitelji oboljele osobe, njegovatelje, ali i stručnjaci. Neki ljudi imaju veću, a neki manju predispoziciju da razviju teškoće mentalnog zdravlja ili poremećaja, ali imanje rijetke bolesti, posebno ako su kronične i smrtnosti, može imati veoma značajan učinak na naše mentalno zdravlje, same oboljele osobe, a i njihove obitelji. Ta stresna situacija može svakog poljuljati i imate pravo da vam je teško u tome i da vam je potrebna pomoć. Kao i kod svih pacijenata, važno je da oboljeli od rijetkih bolesti imaju pristup skrbi za mentalno zdravlje. Stručnjaci mentalnog zdravlja kao što su psiholog, psihoterapeut i psihijatar mogu uvelike pomoći u tome. Također mogu biti veoma korisne grupe podrške za oboljele od rijetkih bolesti koje zapravo predstavljaju jedno sigurno mjesto gdje imamo priliku pričati s ljudima koji imaju slične iskustva kao mi i slične probleme, kako se oni nose sa tim izazovima, kako možemo zadovoljiti tu potrebu da nas neko čuje bez osude. Pravovremenim prepoznavanjem smetnji i problema u području mentalnog zdravlja, primjerenim pristupom i djelovanjem, može se umanjiti rizik ili spriječiti mogući razvoj nekih ozbiljnijih teškoća i poremećaja. Stoga je edukacija o važnosti mentalnog zdravlja jako važna, te je jedan od glavnih čimbenika očuvanja mentalnog zdravlja oboljelih od rijetkih bolesti.